Čula sam, ali ne znam, nemam toga u familiji. Pa može biti nasilje fizičko, psihičko, znači ima različite vrste nasilja. Dakle, bilo koji oblik nasilja koji se dešava unutar zajednice koju definiramo kao obitelj. Dakle, može biti emocionalno, može biti financijsko, može biti psihološko, može biti verbalno. Zlostavljanje unutar obitelji najčešće muž ili otac prema ženi, odnosno prema djetetu. Može biti verbalno, može biti fizičko. Treba zvati policiju kao prvenstvo i tu osobu koja je izvršila nasilje nad tom ženom i tom obitelj treba, znači, strožije kazne. Jer su preblage kazne, mislim da je, pa zato se to dešava češće. I onda žene naravno bježu od te sigurne kuće, što ne bi trebale. Trebalo bi zatvoriti tu osobu koja izvršila to nasilje. Pa prvenstveno mislim da treba zvati policiju ako se radi o fizičkom nasilju hitno, a ako se radi o nekom drugom oblicima nasilja, ima dosta dobre civilne mreže u Hrvatskoj generalno koja se bavi time. I definitivno se javiti ili babama ili ovoga, nekoj od udruga koja će pomoć, neupitno će pomoć. Može se obratiti nekim tim udrugama ili može se obratiti, recimo u mom slučaju, policiji. Međutim, to je bilo u ono vrijeme prije. Policija dođe, odvede ga u zatvor i za sat dva ga vrati natrag, on ponovo onda sve razbija, tuče i takve stvari. Ne. To vam je to. A u današnja vremena sad, hvala Bogu, nemam s tim problema jer on je davno umro. Gdje sam? Jesam, ali sam čula, isto tako sam čitala da ih ima navodno premalo, da su pune. Znam, to je gdje ove sirote žene premlaćene se skrase od svojih dobrih muževa. Jesam i volila bi to pomoći i da se puno što više žena prijave i da se ta djeca zaštite i da budu normalna, a ne da budu djeca nervozna i živčana kad odrastu i da nasilje poslije oni primjenjuju. Da, to bi volila da se to koliko toliko podupre i da ta naša država pomogne u tome, da se to stvarno održi i da opstane. Pamtim samo sretne dane, pamtim samo one noći koje sam provela s tobom. Autonomna ženska kuća Zagreb je i sklonište i savjetovalište, dakle dva mjesta na različitim lokacijama za žene koje su preživjele partnersko nasilje i naravno njihovu djecu ako ih imaju. Ukoliko imaju djecu, dakle dolaze sa djecom. Nama se žena najčešće javlja na savjetodavni telefon i opisuje svoj problem. Dakle, s kim ima problem, kakve je naravi problem, koliko dugo traje. Dakle, idemo u najsitnije detalje da bismo dobili jednu sliku što toj ženi u vidu pomoći treba, što ona želi. U savjetovalištu za žene koje nam dolaze po pomoć radimo usluge savjetovanja pravnog i pišemo za njih sve ono što im treba biti napisano. To su, znači, tužbe za razvod braka, optužni prijedlozi prekršajnim sudovima ako je preživljeno nasilje, kaznene prijave ako je nasilje takvog intenziteta da treba ići u kaznene procese, onda kaznene prijave, molbe Hrvatskoj odvjetničkoj komori radi odobravanja besplatnih punomoćnika, razno razni podnesci centrima za socijalnu skrb radi ostvarivanja raznih prava i spektra socijalne skrbi, da li su to jednokratne novčane pomoći ili stalne novčane pomoći. Ukoliko se radi o nasilju i ozbiljnim oblicima nasilja, a ženi je potreban smještaj ili ženi i djeci je potreban smještaj, tada razgovaramo o prijemu u sklonište koje se nalazi na tajnoj adresi. Žene koje su smještene u sklonište Autonomne ženske kuće Zagreb, one imaju i usluge besplatnog zastupanja. Znači, zastupamo ih onda u postupcima radi razvoda braka, kao oštećene u kaznenim postupcima, kao oštećenice u prekršajnim postupcima i generalno pred svim institucijama gdje je potrebno ostvariti nekakva njihova prava ili ih zaštititi s obzirom na to što su preživjele. Naravno, uz to što zastupamo žene, zastupamo i njihovu djecu koja su smještena u sklonište, a koja su također vrlo često žrtve razno raznih oblika nasilja. Najčešća pitanja s kojima se susrećem u radu sa ženama u savjetovalištu su pitanja koja su vezana za razvod braka, s obzirom da dolaze žene koje proživljavaju nasilje u braku, pitanja vezana za njihovu zaštitu zbog nasilja koje trpe, pa onda su im, znači, pitanja vezana za to kako izgledaju sudski postupci, kako ih se može zaštititi tijekom sudskih postupaka, kako se mogu zaštititi njihova djeca tijekom tog nekakvog razdoblja koje je ugrožavajuće za sigurnost djece i same žene. Radimo na bazi ženske solidarnosti i pomoći ka samopomoći. Dakle, nama je izuzetno važno da žena koja dolazi sa traumama, preplavljena strahom, fizički ozlijeđena, stekne samopouzdanje, vrati vjeru u sebe,
ponovno krene vjerovati u to da može, ako želi, biti i za sebe dobra i korisna sebi, ali naravno i za svoju djecu. I to je jedan dugi proces, to se ne postiže preko noći. Prvo je potrebno u procesu rada u savjetovalištu stvoriti tu nekakvu prijateljsku atmosferu povjerenja, jer žene vam ne vjeruju i imaju dobar razlog da vam ne vjeruju. Poučene vrlo negativnim i lošim iskustvima unutar institucija gdje su tražile pomoć zbog nasilja, a nisu ju dobile ili ju nisu dobile na adekvatan način, zapravo su izgubile povjerenje i poistovjećuju nas na neki način sa institucijama države, grada ili županije gdje su se već obraćale za pomoć. Često nam se znaju dešavati situacije da su žene već prijavljivale nasilje policiji, ali da postupak nije dovoljno dobro odrađen kroz tu prijavu zbog toga što policija uzima podatke povodom dojave za to konkretni nasilni incident koji se desio, a ne postupaju po protokolu i ne razgovaraju sa žrtvom nasilja o tome da li postoji kakva povijest proživljenog nasilja. Posljedica toga je činjenica da vrlo često policajci nemaju sve relevantne podatke i podnose optužne prijedloge prekršajnim sudovima. I jednako tako je posljedica da se dešava dvostruko prijavljivanje jer zbog selektivnih informacija koje prikupljaju ne identificiraju primarnog agresora, znači počinitelja nasilja i žrtvu nasilja, pa imamo situacije da su nam žrtve nasilja okrivljene u prekršajnim postupcima jer se nisu dovoljno dobro uzele informacije od strane policije. U takvim situacijama mi od žene znači uzimamo kompletnu priču o proživljenom nasilju i onda se radi u najvećem broju slučajeva kaznena prijava. Kad vam žena krene vjerovati, tada krećemo u razgovore o tome što je zapravo njezin cilj u životu, što ona želi. I prema tome što ona želi i njezinim odlukama i željama slažemo zapravo plan što i kako dalje, a sve sa nakanom i ciljem da se razriješi problem koji ona ima. Nije nam cilj nahraniti ženu i djecu. Cilj nam je naučiti ih da upecaju ribu i da su u svakom trenutku sposobne same prehraniti sebe i djecu, oslanjajući se na vlastite resurse, vlastito znanje, vlastite snage. Neke žene kažu, sad sam u skloništu, pa sigurno trećina njih to radi, nisam zadovoljna ni svojom stručnom spremom, nisam zadovoljna ni poslom kojem radim, ni plaćom. Ja dok sam ovdje zapravo imam savršene uvjete da završim još nešto. I šta kaže, ovdje imam psihologinju i socijalnu radnicu. Ako to trebaju moja djeca, tu su. Imaju to tu. U skloništu, ne moraju nikud ići, ja to ne moram plaćati. Imam sve resurse, ja mogu upisati večernju školu, ali veli nemam novaca. Onda stupamo opet mi u akciju. Onda tražimo donatore, da tako kažem. Pišemo na 30-50 mjesta ukoliko je potrebno. Vjerovali ili ne, uspijevamo. Uspijevamo dobiti donatora, kuma, kumu, koji preuzima na sebe odgovornost, da će toj ženi, naravno uz obavezu redovitih polaganja ispita, nema tu švrljanja i vrljanja, plaćati do kraja studija članarinu i školovanje. Dakle, tako su naše žene, recimo, od obične medicinske sestre postale više medicinske sestre. Dobile bolji posao, dobile bolju plaću. Dakle, neke su završile knjigovodstvo i računovodstvo, otvorile svoje vlastite servise. Neke su postale meserke, otvorile svoje vlastite salone. Funkcionira. Mi ovoga trena u skloništu nemamo niti jednu ženu koja prima socijalnu pomoć. Sve žene rade. Žene koje su nekada davno, prije 15 godina, pa čak neke i 20 godina, živjele u skloništu i stale su na svoje noge i nemaju više nikakvih problema. Iznenada pozvone na vrate savjetovališta i kažu, ja sam, ne znam, u međuvremenu završila to i to. Ja mogu ženama koje trenutno žive u skloništu učiniti uslugu na način da bar jedan dio onog što sam dobila vratim natrag, da ne znam, ja sam maserka po struci, da ih badave masiram. Dolazi sljedeća, kaže, ja vodim računovodstvo. Ako nekom treba napraviti, a ne zna, od žena u skloništu, godišnju prijavu za porez ili kak se to zove, ne znam ni ja točno, nek dođe k meni, evo dajte joj moj broj telefona, ja ću joj to napraviti. Imamo žene koje su visoko obrazovane, kažu ja mogu davati besplatne instrukcije iz matematike. Sljedeća se javlja za hrvatski. Imamo opet jednu novu koja kaže ja sam se u međuvremenu udala. Imam fenomenalnog muža, imam dvoje djece s njim. Ono što mi možemo, imamo veliki auto i kombi, on je autoprijevoznik. Mi možemo pokupiti svu djecu jedan dan i dvije, tri mame i odvesti ih negdje na izlet. Dakle,
To je prekrasno, ali to je jedan drugi način, jedna druga filozofija i jedna druga, da tako kažem, ideologija rada i pristupa radu. Od toga se sastoji naša autonomija, nego kako se radi u domovima. Nama su ti faktori jako važni i ono što mi doista ne damo dirati, a to je upravo autonomija rada. Evo, ja sam sada baš došla u savjetovalište sa kaznenog suda, gdje imamo jedan postupak radi povrede djetetovih prava i nasilja u obitelji, gdje se postupak pokrenuo povodom kaznene prijave koju smo mi pisali za ženu i za dijete, zbog toga što policija, kada je uzimala izjave, nije napravila dobru procjenu opasnosti jer nije uzela sadržajne izjave žrtava o proživljenom nasilju. Kada smo podnijeli kaznenu prijavu Državnom odvjetništvu, Državno odvjetništvo je podiglo optužnicu i u tijeku je sada, kažem, kazneni postupak, gdje su, mogu reći, evo, na ovom primjeru da su žrtve dobro zaštićene jer su osigurana prava koja ne dobivaju uvijek svi, a znači prava na saslušanje putem videolinka, da ne bi došlo do retraumatizacije i da zapravo osoba u svjedočenju može slobodno iznijeti sve ono što je bitno sudu da utvrdi činjenično stanje. Izrečena je u ovom današnjem primjeru mjera opreza zabrane približavanja okrivljeniku i djetetu i partnerici bivšoj, što je, evo, dobar slučaj. Pitanje podjele bračne stečevine je pitanje imovinsko-pravnog karaktera koje nema veze sa proživljenim nasiljem. Vrlo je bitno i o njemu razgovarati zbog toga što žene u savjetovalištu jako često postavljaju pitanje podjele bračne stečevine i to je za njih i najteže rješivo pitanje zbog toga što je povezano vrlo često sa skupim i dugotrajnim sudskim postupcima za što one uopće nemaju novaca, a vrlo su često u poziciji da su zbog nasilja otišle sa najnužnijim stvarima iz kuće i zapravo su u nepovoljnoj životnoj situaciji, žive u podstanarstvu za što nemaju dovoljno novaca, nisu još donesene sudske odluke o uzdržavanju i slične sudske odluke kojima mogu na nekoj mjesečnom intervalu riješiti svoje i egzistencijalne potrebe svog djeteta, a imovina nije u njihovim rukama. Za te žene ono što mi u savjetovalištu možemo raditi je dati, naravno, pravne savjete, ali i tražiti besplatnu pravnu pomoć od Hrvatske odvjetničke komore ili primjenom zakona o besplatnoj pravnoj pomoći, jer je to nešto gdje one trebaju pomoć profesionalca. Ove godine, 26. godine rada skloništa i savjetovališta, došlo je do zbilja, ozbiljnog, drastičnog rezanja sredstava za direktan rad sa ženama i djecom. Dakle, mi bismo trebale prikupiti oko 60%, čini mi se, novaca potrebnog za 12 mjeseci. Mi nemamo taj kapacitet, niti to možemo. Naime, mi ne smijemo zaboraviti da žene koje žive u skloništu sa svojom djecom, ako imaju djece, nisu imale kuda otići. Nisu doista imale kuda otići. Dakle, čak ne želim reći da ih njihova rodbina ili prijatelji ili mama i tata ne bi primili. Bi. Ali je njihov partner toliko opasan da je u stanju nauditi čak i trećim osobama koje pružaju pomoć toj ženi i djeci. Apeliram na građane i građanke ove zemlje koji si mogu dozvoliti odvojiti 1 kunu dnevno i na taj način pomoći ženama i djeci da zadrže svoje sigurno mjesto, jer ako se vrate natrag odakle su pobjegle, čitat ćemo ih vrlo lagano moguće u crnim kronikama. Prosjek dnevno je 3 do 5 žena. Ako uzmete cijelu Hrvatsku, 3 do 5 žena koje stradavaju od ruke vlastitog partnera na takozvanom sigurnom mjestu koje mi zovemo dom. To je mjesto njihove pogibelji. Nerijetko su i djeca kolateralne žrtve, dakle sklonište i savjetovalište nerijetko, zaista nerijetko, spašava život ili spašava ženu i djecu od teških tjelesnih ozljeda, invaliditeta i sl. Udara, udara i gol! Kakav je to udarac bio?